Dobar vam dan, dragi slušateljice i gledateljice i gledatelji Podravskog radija, emisije Neki novi klinci. U današnjoj emisiji gošća mi je veliki glazbeni talent i djevojka i više nego ugodna glasa, Tena Grlica. Tena, dobro nam došla. Dobar dan svima, hvala ti puno na pozivu. Tena, ti dolaziš iz najglazbenijeg i najmuzički podravskog mjesta Pitomače. Evo, reci mi, molim te, malo za početak o sebi, koliko imaš godina, čime se trenutno baviš, ideš u školu, studiraš? Pa evo, ja sam Tena, kao što ste već čuli, imam 19 godina, uskoro 20. Studiram na Filozofskom fakultetu u Osijeku, pedagogiju i filozofiju. Sad se trenutno najviše time bavim, eto, riješila sam ispite, gotova je godina pa se sad malo odmaram, ali evo, jako sam zadovoljna tim studijem i uživam tamo i eto, iskreno se nadam da ću se time jednog dana i baviti. Trenutno ti je sve vezano uz rijeku Dravu i rodno mjesto i studij. Da, u Osijeku studiram, tako da nisam se udaljala od Drave. Mene, Tena, zanima, znači, tvoje pjevanje, reci mi, od kad pjevaš evo ovako javno pred većim brojem ljudi? Pa javno pred većim brojem ljudi pjevam od 7. razreda osnovne škole, kad sam prvi put otišla na Kukuriček, zahvaljujući učitelju Davoru Jendrašiću. Ali mogu reći da sam taj neki svoj glazbeni put započela u 2. razredu osnovne škole, kad sam upisala glazbenu školu. Baš sam se to htio pitati, kad si u biti zapravo ti shvatila da si ono dobra u pjevanju i čije pjesme onak dok doma si u svojoj sobi voliš onak zapjevati? Pa eto, shvatila sam zapravo sama kad sam bila mala da volim pjevat. Mama i tata baš nisu bili oduševljeni činjenicom da želim u glazbenu školu, zato što oni nisu baš glazbeno potkovani. Ali eto, kad su me odveli na audiciju, učitelji su shvatili da volim to i da mi na kraju krava i dobro ide. Pa sam eto počela svirat, pjevat i eto, tako je nekak sve krenulo. Što voliš ovak zapjevati doma? Čije pjesme? Pa doma zapravo općenito volim slušati apsolutno sve, stvarno i strano i naše. Nekak mi u zadnje vrijeme jako drag magazin, stari, Jelena Rozga, jel? I općenito volim Mariju Šerifović jako. Tena, reci mi, je li tvoj glazbeni stil, da li je tamburaška i ta izvorna podravska glazba ili više preferiraš možda pop glazbu? Pa s obzirom na to da sam ovak mlada, jel, malo mi se više sviđa pop glazba, ali mi je jako drago što imam priliku eto na tim festivalima, na kraju krajeva i kod sebe u Pitomači, njegovat taj tamburaški stil. Koliko si već pjesama do sad izvela službeno, jel znaš možda broj? Pa 10, možda malo više. Ima ih dosta, ne mogu sad točno prebrojati. Taman bi se za album jedan dobro dalo napraviti. Tena, vjerojatno ćeš i nekakvu glazbenu karijeru uspješno napraviti, naravno da ti želimo. Jel se ti vidiš u glazbenom svijetu? Pa trenutno, kao što sam sad rekla, sam skroz u fakultetu, htjela bih to riješiti, ali nekak glazba ima posebno mjesto u mom srcu i uvijek bih htjela da to negdje tu bude. A eto, ako se dogodi da to preraste u nešto više, ja bi bila jako sretna, ali ne volim forsirati. Ako bude, super. Ako ne, volim imati uvijek nešto u sebe da budem sigurna. Super. Zanima me, Tena, evo, skoro svake godine, koliko već godina nastupaš na Pitomačkom festivalu? Pa ovo mi je sad bila 5. godina i 6. put da nastupam na festivalu, znači od 1. srednje sam počela pjevati. Kako to da si došla do toga da nastupaš na festivalu? Pa ja sam se iskreno onako iznenadila, znači odmah 1. godine kad sam bila 1. srednje, jel, me pozvao gospodin Rajko Stilinović. Ja sam bila oduševljena, naravno, jer mislim, imala sam 14 godina i kad te netko pozove na takav festival, ne može ti biti baš sve jedno. I eto, tad je krenulo, svake godine me pozove i ja sam jako sretna što, eto, nadam se, opravdam povjerenje, tako da, eto. I od onda svake godine si na festivalu. Da. Tena, ko tebi piše pjesme za festival, s kim surađuješ? Pa za tekstove uglavnom, kako gospodin Rajko odabere uglavnom, ali uvijek to bude za glazbu sa Davorom Jendrašićem. Nekak mi je s njimi najdraže. Koje si sve pjesme na Pitomačkom festivalu pjevala, ali se možeš sjetiti? Pa eto, ove godine sam izvela Plač polja. Jedna od dražih izvedbi mi je bila kad sam pjevala Kraljici mira. To su svi rekli da mi je bila najbolja izvedba do sad, pa eto, nju volim izdvojiti. Eto, na primjer, Dravsku Trnoružicu. To mi se bilo drago. Kakva ti je ovogodišnja pjesma, tematika?
Pa bila je ovak malo tužnija prvi put do sad. Iskreno, meni se baš svidjela. Svidjelo mi se i to što nije na kajkavskom, pa sam napokon mogla razumjeti sve riječi koje pjevam. Malo je tako eto tužna, govorila je, kao što sam već rekla, zove se Plač polja, pa je govorila o tom koliko je zapravo su naša polja sad već nestala, livade više nisu baš zelene i koliko nam zapravo nedostaju težaci da opet to sve bude kak je prije bilo. Pretpostavljam da ti nije problem na kajkavštini pjevati, ali možda više preferiraš na književnom jeziku. Da, pa nije mi problem definitivno, ali nekad ono, uhvatim se da ne znam par riječi, pa onda ili mi Davor mora objasniti ili ja moram sama istražiti, jer mislim ne bi bilo smisla baš da pjevam nešto što ne razumijem. Tena, kako si u globalu doživjela ovogodišnji festival koji se održao proteklog vikenda u Pitomači, 29. glazbeni festival pjesme Podravine i Podravlje? Pa ja sam se stvarno oduševila, ove godine pogotovo jako, jako mi se svidjela i organizacija i svi gosti koji su pjevali, bila sam na obje večeri, na drugoj sam nastupala, na prvoj sam došla jel samo slušat i stvarno mi je bilo predivno, znači svi koji su bili tamo, svi su jako društveni, svi su baš ono, meni je bilo predivno. Da, s kim se najviše ovak družila ili ko te se dojmio najviše od kolega izvođača? Pa meni najdraža mi je bila zapravo Laura Kovačević, zato što je to tako mojih godina, jedina je bila tako od nekih malo mlađih, pa mislim da sam s njom kao najviše, ajmo reći, kliknula, ali ja sam na primjer bila oduševljena što je bio Bojan Jamrošić, jer njega slušam od kad sam bila mala, pa onda kao kad znam da nastupam na istom mjestu s takvom osobom, onda sam baš... Jeste i selfie napravili? Nismo stigli, ja sam bila malo u strki prije nastupa, ali mi je drago što sam ga upoznala definitivno. Tena Grlica nam je u emisiji Neki novi klinci. Tena, što mi možeš ovako reći o samom festivalu i o samoj organizaciji, evo već i šestu godinu tu, rekla si? Pa definitivno svake godine Rajko na kraju krajeva se trudi da organizacija bude sve bolja i bolja. I to se stvarno da primijetiti. Eto, kao što je i rekao da se ove godine, da su bili u suradnji sa Croatia Recordsom, da ne pričamo o društvenim mrežama o kojem su svake godine stvarno sve aktivni i na Instagramu i na Facebooku. Stvarno ja sam bila presretna kad sam vidjela i na Facebooku i na Instagramu kako su objavljivali sve. Znači, za svakog izvođača je bilo nešto lijepo napisano i meni iskreno baš to bilo drago. Hvala ti, Tena. A što kažu tvoji najbliži, tvoji roditelji ili prijatelji, kako su zadovoljni festivalom i općenito tvojim pjevanjem, jel imaš podršku općenito za pjevanje? Da, pa mislim da bez podrške svojih roditelja ne bi definitivno ništa od ovog mogla, kak ja svoju mamu iz šale zovem da je moj menadžer. Mislim da je ona tu najviše zaslužna da sam tu gdje jesam danas, jer se stvarno trudi oko svega, oko stylinga, oko dogovaranja, ali općenito i šira rodbina isto, svi uvijek dolaze gledati i podržavaju. Jako. Prijatelji? Prijatelji isto, da. Odlično. Tena, se planiraš i na godinu prijaviti za festival? Pa eto, ja se nadam da će Rajko zvati pa da ću nastupat. Tena Grlica nam je u studiju Podravskog radija. Tena, tvoji počeci tvojih nastupa su vezani za grad Đurđevac, a i do sada, do tvojih ovih 19, skoro 20 godina, neki su vezani za inozemstvo. Pa da, eto, Đurđevac mi je posebno drag zato što sam tu na neki način započela tu svoju malu karijeru. Eto, kao što sam već rekla, u 7. razredu osnovne škole sam nastupala na Kukuričaku i tamo sam osvojila drugo mjesto, to mi je stvarno bio veliki vjetar u leđa. I nakon tog sam eto bila pozvana u Bosnu i Hercegovinu na međunarodni festival, isto za djecu, jel? I nakon tog sam na kraju išla i u Mađarsku na jedan sajam pjevati. I stvarno bilo mi je predivno gdje god sam otišla. Što radiš ovako slobodno vrijeme dok ne pjevaš i ne učiš? A dok ne pijam i dok ne učim, uglavnom sviram. Eto, i dalje sam članica zbora u crkvi u Pitomači, tako da redovno svake nedjelje sviram, vodim i dječji zbor i dio sam i zbora mladih, tako da stvarno ne udaljavam se od glazbe ni u slobodno vrijeme. A jel voliš izlaziti ovak vikendima van s društvom? Da, jesi aktivno ovak na društvenim mrežama? Na društvenim mrežama i više nego, što bi trebala biti. Sam aktivna stvarno i na Instagramu i na TikToku. Se trudim stalno nešto objavljivati. Ne da osjećam obavezu, nego meni je to jednostavno zanimljivo. A što se tiče izlazaka, naravno. Sad možda malo manje, ali kad krenem studentska godina, svaki tjedan.
Rekla si mi, Tena, u zadnje vrijeme voliš nekakve stare pjesme magazina pjevat. Koji su tvoji neki glazbeni idoli ovako općenito i čije pjesme voliš ovako si na YouTube-u ili mobitelu zavrtiti? Pa kao što sam već rekla, najdraža mi je sad Marija Šerifović. Ona mi je jednostavno, stvarno voljela bih otići na njen koncert i stvarno mi je jako draga. Ali ovako općenito od svih, ja stvarno volim slušati sve i naše i ovako općenito sa balkanske scene, jel? A volim i strano. Pa eto, ne znam, na primjer, evo sad sam baš vidjela da je Merlinov koncert u Osijeku, pa eto, spomenula bi njega isto jako volim. A od stranih izvođača koja voliš poslušati? Pa ne znam, volim, na primjer, Ed Sheerana, on mi je drag, volim Beyoncé, naravno. Stvarno, sve ove popularne volim poslušati. Tena, koje nekakve svoje ciljeve imaš i želiš ostvariti u narednom periodu? Pa evo, sad mi je najbitnije da završim fakultet. S obzirom da sam upisala pedagogiju i filozofiju, malo mi je pedagogija draža. Volim raditi jako s djecom, volim se tim baviti, tako da eto, nadam se da ću u budućnosti raditi nešto s djecom. Na kraju krajeva, nadam se da ću u tom životnom pozivu moći iskorištavati svoj talent za glazbu, a eto, možda poslije i nešto više što se tiče pjevanja. Koja bi neka tvoja kratka poruka bila svim možda tvojim vršnjacima ili mlađima, kak si ti krenula ili što je potrebno za uspjeti u pjevanju s tvoje strane? Pa s moje strane moram samo reći da nije potrebno da vam nitko bude u tim vodama, stvarno, jer meni nitko nije. I kao što je u mnogo stvari potrebna veza u ovom, ja mislim da stvarno nije potrebna veza, nego samo isključivo talent i volja da se pokažete pred većim brojem ljudi i to će netko sigurno prepoznati i onda ćete imati priliku. Tena, ja ti se puno zahvaljam na ovom razgovoru i gostovanju. Drago mi je da si nam došla ovdje u studio Podravskog radija. Hvala ti i puno sreće u svemu kaj god planiraš u budućnosti. Hvala vama na pozivu. Hvala ti, Tena, još jednom. Hvala vama, dragi slušatelji i gledatelji Podravskog radija. U još jednoj emisiji Neki novi klinci.